Hvala Allahu Želešanu koji nas je uputio na pravi put. Jer da nije bilo njegove upute, mi ne bismo bili upućeni. I neka je salavat i salam na najodabranije stvorenje Muhammeda, njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe, i na sve one koji pozivaše njegovu pozivu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, slijedeći njegov sunnet i boreći se na Allahovom putu na način koji se on borio. Draga braće, poštovane sestre, hvala Allahu Želešanuhu koji je dao smjenu dana i noći. Hvala Allahu Želešanuhu koji je dao i smjenu godišnjih doba, čija je smjena kao i smjena dana i noći, znak od znakova njegovog postojanja, njegovog savršenstva i njegove moći. Wa min ayatihi lejlu wa naharu wa šemsu wa l'kamar. Mnogi od nas se veselije proljeću, oživljavanju prirode, bujanju trave, beharu na drveću, šarenilu cvijeća i crkutu ptica, vedrom nebu i veselom suncu. A sve to samo do skoro bilo je po snijegom zatrpano, drveće beživotno izgledalo, a pticama ni traga. Mnogo je sličnosti između čovjeka i prirode i mnoge su pouke koje čovjek može da uzme iz ovoga proljeća i ovog buđenja okoline koja ga okružuje. Uzmimo za primjer travu koja se poslije teškog snijega polako budi, uspravlja i ponovo počinje da raste. Čovjek kome je Allah dao da ima bašću koja je blagodat i emanet, čisti svoju bašću, grabi i kupi. Sklanja granje koje je snijeg polomio, spaljuje nepotrebno i suvišno, vadi korov koji ne samo da od njega nema koristi, nego kvari lijepu sliku bašće i potrebno ga je ukloniti i odstraniti. Zar i čovjek ne prolazi kroz ove procese, zar nije vjernik poput bašće koja se bori i ne predaje, i makoliko nevolja i teškoća ustaje i bori se kako bi bio koristan zajednici, poput one travke koja se budi i raste? Zar nije vjernik taj koji sebe preispituje i nastoji da od sebe odstrani loše navike, loše postupke, kao što odstranjuje korov iz djeteline, kako bi što čišće i što ljepši došao pred svoga gospodara? Kada pripremi zemlju za vrta i kada uskopamo ledinu, potrebno je dobro nagnojiti da bi rodilo te prve godine, ali sljedeće je već lakše i nije više crvena kao što je bila, ona je sada crna i rastresita. Zar nam i to ne liči na vjernika kada prihvati vjeru, počne da klanja, počne da se mijenja, nije mu lahko, ali ustrajnošću i odlučnošću sa namazom i zikrom pušta duboke korijene koji daju samo dobro. I to ne samo njemu, nego njegovoj porodici i čitavoj zajednici. Gledamo i divimo se cvijeću, ružama, kadifama, mačuhicama, šekajku, kasum paši, hađibegu, bašarši i tako dalje. Tako lijepo, tako skladno, tako uredno, a još miriše. Slijeću pčela na njihove latice i cvjetove. Pored te ljepote ne možemo proći ravnodušni, nego stanemo, gledamo, uživamo i divimo se. Divimo se stvoritelju tog šarenila u kojeg treba da se ugledamo, da u našoj porodici, nahali, čarši, budemo primjer u kojeg će se ugledati drugi. Onaj koji je otvoren prema drugom, spreman da pomogne poput ružnih latica, da budu od onih koji će samo davati dobro i podsjećati na dobro, poput mirisa cvijeća, da bude od onih koji će ljudi voljeti kao što vole cvijeće, nadajući se da će ga njegov gospodar zavoljeti, jer koga Allah zavoli, naredi stanovnicima nebesa da ga zavoli, i kada ga zavole stanovnici nebesa, naredi se da ga zavole i stanovnici zemlje.
Gledamo voćke, okopavamo i raskresujemo, skupljamo suhe grane, režemo ono što je suho, krećimo i ako treba i zaljevamo i onda prepuštamo gospodaru, nadajući se dobrom plodu. I vjernik je takav. Čini ono što mi je gospodar naredio. I ako mu se što na putu ispreči, nastoji da ga ukloni. A ako je šta loše uradio, istikfarom se čisti i ojačava se pojačanim ibadetom. Zar nije vjernik onaj koji, kada nešto radi, nastoji da ga upotpuni i uljepša, i kada da od sebe što može, onda se osloni na svog gospodara Dželle Dželalu i čeka rezultat na osnovu onoga što je uradio. Pa za nas naš gospodar ne posjeća primjerom drveta za lijepu i ružnu riječ. Zar ne vidiš kako Allah navodi primjer lijepe riječi kao lijepo drvo? Korijen mu je čvrst u zemlji, a grane prema nebu. Ono plod svoj daje u svako doba koje gospodar njegov odredi. A Allah ljudima navodi primjere da bi pouku primili. A ružna riječ je kao ružno drvo, iščupanom drvetu s površine zemlje nema opstanka. Primjer lijepe baše je poput vjernika. U njoj je mnogo dobra, dosta usjeva, ali na kojoj čovjek stalno radi, da je uljepša, da bi se ljepše osjećao. I što kažu naši stari, na baši uvijek posla. Takav je i vjernik. Zahvalan gospodaru na uputi. I uvijek nastoji da učini neko novo dobro djelo kako bi u duši bio zadovoljniji. Jer vjernik nikada neće reći dosta mi je. Jer zna da mora pred gospodara stati i odgovarati. Jer zna da samo Allahovo milošću ulazi u džennet. I zato je poput pčele i radilice uvijek u pokretu, uvijek u hajru i dobru. Zapuštena bašta koju je osvojio korov, trnje i šipražje, voćke izgladnjele, umorne, uhvatio i lišaj, truhle, strah nas proči kroz nju. Takva bašta je poput onoga koji je okrenuo glavu od svoga gospodara, koji je zatvorio svoje srce za istinu, pa luta, a nikakvog dobra od njega. I jedino što ga može vratiti jeste iskrena tauba pokajanje, pa da mu se Allah smiluje, da mu oprosti, pa da se počne sređivati kao što i mi trebamo sređivati naše baše, uzorati, zasaditi, pa da znamo šta jedemo. Kao što je lijepo vidjeti kada se vozimo sređene, pokošene njive sa urednim voćnjakom i dobrim vrtom, i kada imamo samo riječi hvale za one koji su na njoj radili. Isto tako je ružno i strahota vidjeti zapuštene baše, obraste papratima, korovom, trnjem, bolesnim voćkama. A mnogo je, nažalost, naših zapuštenih imanja za koja ćemo biti pitani, draga braćo i sestre. I završit ćemo ajetom iz sure Hadž, u kojem svevišnji gospodar Dželle Dželaluhu primjerom zemlje želi da otkloni sumnje oni koji sumnjaju u proživljenje. I ti vidiš zemlju kako je zamrla, ali kada na nju kišu spustimo, ona usrepše i uzbuja. Iz nje iznikne svakovrsno bilje, prekrasno, zato što Allah postoji i što je On kadar da mrtve oživi i što On sve može. Molimo svevišnjeg gospodara da nam da prepoznamo blagodat onih koji imaju bašte i da budu odgovorni prema njoj, jer bit ćemo pitanje za nju. Ja ću se na kraju obavijesti o jednoj akciji koju je pokrenula izdavačka kuća Libri zajedno sa preporodom izdavačkom informativnim novinama Rijasa islamske zajednice. Radi se o sljedećem. Svaki naredni broj preporoda koji kupite, a preporod košta Marko i 50 feninga, moćete da kupite vrijednu knjigu koju izdaje Libris, izdavačka kuća.
I oni su nama jučer ponudili da damo na raspolaganje vama koji želite da kupite. Imate na izlazu džamije, dakle kada kupite broj preporoda, možete da kupite poslanikovu ishranu knjiga, koja u knjižari košta 15-20 maraka, vi možete da je kupite za 5 maraka. Jedna lijepa akcija, lijepa inicijativa da se malo postaknu ljudi na čitanje knjiga, a u to da se kupi i preporod. Ela inna hasana al-kalama wablagha an-nizam kalam Allah malikul aziz al-alam kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi nazm al-Qur'an wa idha quriya al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام